Osnovna škola Stjepana Ivičevića u Makarskoj bila je 170. domaćin Lino Višebojca i još jednom je potvrdila veliku vrijednost ovog projekta Podravke sportskih novosti HT-a. Djeca su se danima pripremala za natjecanje, priredila su bogati kulturno-umjetnički program u sklopu kojeg je nastupio i svjetski prvak u sviranju harmonike Ante Selak, a hodnike škole te zidove sportske dvorane pretvorili su u izložbeni prostor s nekoliko stotina crteža lina. Najdomljiviji je svakako bio ogromni crtež Makarske, iznad kojeg je lebdio obiljeni medvjedić u nekoliko sportskih poza, kojeg je likovna grupa izrađivala nekoliko dana, te veliki kolaž u sportskoj dvorani. Brojni crteži kao da su potjerili atmosferu koja je oduševila i dva iskusna sportaša koji pamte prave navijačke urnebese. Petar Metličić, kojemu ovo bio prvi susret s Linom Višebojcem, čuo je od svojih kolega iz rukometne reprezentacije samo pohvale za ovu akciju, ali sve doživljeno je nadmašilo njegova očekivanja. Hrvoje Vejić, koji iza sebe već ima jedan Višebojac, je nanovo uživao u ovoj prelijepoj sportskoj priči. Hrvoje, ovo je bio drugi susret s Linom Višebojcem. Kako je bilo onda, kako je bilo sada? Pa evo, drugi puta, manje više je to sve isto, prošlo je dosta godina, ali uvijek je fino djecu razveseliti i gledati kako se vesele, kako se natječu, kako su svi zadovoljni, čak i oni poraženi su sretni što su sudjelovali i mislim da je to bit sport. Petar, konačno u Lino Višebojcu, nakon brojnih reprezentativaca, brojnih tvojih kolega, nije ti žao što možda nisi već prije došao? Nažalost nisam imao prilike prije toga, znači obaveze po klubovima, ali sad kad sam tu više, znači čim sam dobio poziv, nisam se uopće dvoumio i drago mi je što sam bio tu. Jedno lijepo iskustvo i kad si se s djecom onda ti je uvijek zabavno. I mislim da, kao što je rekao Hrvoje, da je stvarno vidjeti djecu vesele i kad gube i kad pobjeđuju, mislim da je to ono najbolje. Mislim da smo i na kraju ispunili jedno jutro, znači jedno popodne, da se razvesele, da se malo bodre, da se malo bore i na kraju kraja mislim da smo svi zadovoljni. Da li je možda tu među ovim dječacima bilo nekog ko bi se mogao uključiti u tvoju rukometnu školu? Pa curica koja je pobjedila igra rukomet, nažalost mi nemamo curice, imamo samo muškarice, ali je mogu preporučiti ženskom klubu, tako da je izuzetno je talentirana i vidi se da je prava sportašica. Hrvoje, čini mi se da su curke dobro igrale u Makarskoj nogomet, je li to istina? Pa je, što se tiče penala, što su pucale, to je bilo u postotku zabijenih golova jednako kao i dečki, nema neke velike razlike. Kod nekih cura se baš vidi da imaju smisla i za nogomet, ali mislim da kod nas nije još to razvijeno, mislim da je za cure ovako bolje rukomet ili odbojka ili košarka. Nogomet je ipak ovako malo za muškarce, ali ako neko voli, zašto ne da neka cura igra nogomet, dapače. Dobro raspoložene sportske zvijezde nesebično su svoje bogato iskustvo podijelile s malim Makaranima. Hrvojeve savjete najbolje je slijedio Danijel Bodružić, inače nogometaš Zmaja koji je dosegao zavednih 160 bodova. Zahvaljujući Perinim uputama na pobjedničko postolje stala je i Ivana Akmađić, koja je u pripetavanju nakon 12 penala nadmašila Ninu Jurčić. Zanimljivo, ova pobjednika dolaze iz istog 8. razreda, što je bio razlog za veliku zajedničku feštu. Dva pobjednika, jedan razred. Kako je to moguće? Lipo. Da li je to sportski razred ili ste imali dobru potporu? Sportski razred i potpora. Ivana, ti si se ipak malo pomučiti morala, imala si pripetavanje, jel da? Da. U čemu? Kako je bilo? U rukometu, morali smo pucati sedmerce. I koliko puta ste pucali? Si uspjela prebrojati? 12 puta. Od tih svi 12 zabila sam se. Ili inače treniraš ili? Rukomet. 5 godina. A gdje? U Makarskoj, u dvorani. U dvorani, da. U kojem klubu? Žurki hotel Makarska. A reci, je li ti Pero nešto pomogao, Metličić, jel ti inače voliš njega? Obožavam, pomoga mi, govorio mi di ću pucat. Lijevo, desno. Tebi pomoć nije trebala 160 bodova. A nije to baš lako, ima sam konkurenciju, tu dečko. Dobro, ali ipak 160 bodova je jako dobar rezultat. A je. Je, dobar je. A inače ti treniraš neki sport? Jesam, nogomet. Pa gdje? Na travi. Slast pobjede osjetili su i Nina Gače i Kristijan Vuletić, koji je u izvođenju penala pobjedio Petra Metličića i Hrvoja Vejića, te Maja Čatlak, čiji je pogled na savršeni svijet kojeg čini dobrota, dobio najviše ocjene.